Prvi model Brčkića. Na RSG radiju su jučer prikazivali određene njihova viđenja sa umjetnom inteligencijom maskota gradova. Između ostalog, Brčkog su predstavili kao komarca, što se meni normalno nije svidjelo, poznavajući AI tehnologiju i znači modelarstvo. Tako da sam odlučio Brčkić. Iza je ovdje torbice brod, gore ovo predstavljalo bi vodu, ovaj ovdje dio kao krune most. Ovdje ne znam koliko se primijeti, trebam još malo doraditi vijećnica i trebalo bi pisati Brčko. Tako da su me sa RSG radija, kako se zove, malo naljutili, predstavljajući grad Brčko kao maskotu komarca, što se meni nije svidjelo, i onda sam ja malo dao sebi na volju i prompt napravio po pitanju, znači, izgleda našeg modela, kako zove, mog modela, bolje rečeno, maskote. Tako da u skorije vrijeme u bojama ću raditi, prikazat ću sliku, nastavku videa koji sam boje želim da bude na maskoti. Nadam se da će vam se svidjeti. U komentarima možete vaše viđenje, da li vam se sviđa ili da li biste šta mijenjali. Svako dobro.